kabine, a osobito one u ravnini poda, takozvani walk-in tuševi, posljednjih godina zasigurno su jedan od najčešćih izbora kod opremanja doma i to zbog nekoliko razloga. Izgledaju atraktivno i čine prostor vizualno većim. Zauzimaju manje mjesta nego tuš kada, odgovaraju suvremenom načinu života i možda ono najbitnije, jako se lako održavaju. Naši klijenti, ali i gledatelji, često imaju nedoumice oko kvalitete, načina ugradnje i lakoće održavanja, pa je vrijeme da ih razjasnimo i pomognemo vam ako još niste donijeli odluku. Koje su prednosti, a koje mane kanalica u walk-in tuševima, doznali smo u TC-u. U TC-u razlikujemo dvije vrste kanalica, TC Drainline i one novije generacije TC Drainline Evo. Svaka od njih ima svoje prednosti, ali obje su idealno rješenje za odvodnju. TC Drainline Evo iznimno je laka za ugradnju, što olakšava posao instalaterima, a jednako je laka i za održavanje. TC Drainline naš je originalni model. Sad ga već nazivamo klasikom. Zahvaljujući dizajnu i materijalima od kojih su izrađene, ali i načinu ugradnje, sve su kanalice iznimno higijenske. Nema straha od zadržavanja vode, ali ni lakoće održavanja. Detaljima kao što je primjerice kanalica može se naglasiti luksuz i finoća obrade. Posljednjih sezona kanalice tipkala, sanitarije i armatura pojavljuju se u svim bojama plemenitih metala, kao i u crnoj, koja je sve popularnija. Savjetujemo da sve detalje birate u skladu s ostatkom uređenja, jer oni će zaista zaokružiti cijelu priču.